Je depresija isto kao i tuga ili žalost? Pa u nekom slučaju jest. Ipak neizbežno uspostavi razliku. Depresija se može posmatrati kao klinička dijagnoza, dok je tuga više stanje uma. U tom slučaju obe treba doživljavati kao kritično stanje. Ispoljavaju se kao simboli i manifestacije krize, koja može biti unutrašnja, psihološka, kao i društvena, pa čak i duhovna. Mislite li da je depresija hronična pojava? Da, može biti, ali želim da uvijek upamtite sljedeće. Depresija također može biti prilika za promjenu, za poboljšanje, za spoznaju da ne moramo da brinemo o stvarima koje nisu važne. Zapamtite već da se fokusiramo na bitne prioritete u životu. Veoma je teško živjeti sa depresijom, ali uvijek postoji nada. Najvažnije je tražiti pomoć i razgovarati o problemu. Razgovor je lijekovi, ne možemo sve zadržati u sebi. I što nam onda savjetujete? Prvo, zapamtite da niste sami. Veliki broj ljudi misli da nema izlaza. Pa uvijek postoji izlaz. Mi mislimo da nada i pomoć nisu dostupne. Istina je upravo suprotna. Depresija se može pobjediti, u smislu da preraste u priliku da uklonimo sve barijere koje su nas držale zarobljene u našoj bolji, na našim traumama, pa čak i naše oštre predrasude u sebi. Svi smo zajedno u ovome. To zapravo nije borba protiv depresije, to je više razumijevanje onoga što je misao sama depresija. Zapamtite da uvijek postoji smisao vezano za sve u životu. Ne gubite nadu. Hvala na savjetima. Hvala vam puno.